Simptomi trovanja amonijakom, iritacija i opeklene sluznice, dišnog i probavnog trakta te problemi sa očima, pojačano znojenje, osjećaj težine u prsima, kihanje i curenje iz nosa, kontinuirani kašalj, suzne oči, crvenilo kože lica, astma, oticanje glasnica, prekomjerno izlučivanje sline, ubrzano disanje, povraćanje, bol u prsima, vrtoglavica, napadi, gubitak svijesti, respiratorni poremećaj, slabost mišića te hladni ekstremiteti zbog pogoršanja cirkulacije. Prva pomoć kod trovanja amonijakom. Da biste izbjegli komplikacije, važno je učiniti sljedeće. Zovite hitnu pomoć. Izolirajte žrtvu od daljeg udisanja plina. Osigurajte ljudima pristup svježem zraku. Isperite usta, nos, oči i grlo žrtve vodom, a postupak treba da traje najmanje 15 minuta. Preporučljivo je izazvati povraćanje kako bi se očistio želudac nastradalom. Dati povrijeđenom šoljicu tople mineralne vode ili mlijeka. Ograničiti govorne aktivnosti pacijenta. Postaviti noge u toplu vodu na 7 do 10 minuta. Ali u svakom slučaju za učinkovito eliminiranje znakova trovanja moraju se konsultovati ljekari.